Auto Hrvatska. Centri rabljenih vozila posluju na 6 lokacija u Hrvatskoj. 2 u Zagrebu i po jedna u Karlovcu, Rijeci, Zadru i Splitu. U centrima možete pronaći bogatu ponudu osobnih i lakih komercijalnih vozila svih marki. S jamstvom u rasponu od Volkswagena pa za nekoliko desetaka tisuća kuna do Audija Q8 za gotovo 900 tisuća kuna. Centri nude široku lepezu usluga kojima, osim same kupnje, nude i zamjenu vozila po principu staro za novo, te otkup vozila svih marki s isplatom odmah. Kupnju rabljenih vozila moguće je financirati putem financijskog ili operativnog leasinga, bankovnog kredita ili kreditnih kartica. Bogatu ponudu možete pronaći i putem online kataloga.